Borci, dobroveče, neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju. Avijacija NATO je večeras u prvom talasu agresije na našu zemlju gađala ciljeve u Prištini, Kuršumliji, Užicu, Danilovgradu, Novom Sadu, Pančevu i Podgorici, nezvanično saznaje Tanjug od vojnih vlasti. Prilikom napada korišteni su vazdušni prostori Hrvatske, Mađarske i Albanije, obaveštavaju vojne vlasti. NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije ili u našoj zemlji poznatoj kao NATO agresija ili operacija Milosrdni Anđeo bila je završna faza rata na Kosovu i Metohiji koja je trajala od 24. marta do 10. juna 1999. godine. To je bilo drugo važnije vojno uplitanje ove zločinačke organizacije nakon bombardovanja Republike Srpske u operaciji Namerna sila 1995. godine i najveći vojni sukob na prostoru Srbije i Crne Gore od vremena Drugog svjetskog rata. NATO je 24. marta 1999. godine u 19:45 časova počeo vazdušne napade na vojne ciljeve u Saveznoj Republici Jugoslaviji, da bi se kasnije i vazdušni udari proširili na civilne objekte. U napadima koji su bez prekida trajali 78 dana, teško su oštećeni infrastruktura, privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture, crkve i manastiri. Procjena štete koju je Savezna Republika Jugoslavija imala kreću se od 30 do 100 milijardi američkih dolara. Konačan broj izgubljenih života nije zvanično usaglašen. Prema manjim procentima ubijeno oko 1300 duša, a prema većim ubijeno je oko 3000 duša. Istovremeno procenjuje se da je ranjeno više od 12.000 ljudi. Tokom rata na Kosovu i Metohiji izbeglo je nekoliko stotina hiljada Albanaca. Napadi su okončani 10. juna, nakon potpisivanja vojno-tehničkog sporazuma o povlačenju jugoslovenske vojske i policije sa Kosova i Metohije. Sa vojskom i policijom u centralnu Srbiju je izbeglo više od 200.000 Srba i drugih nealbanaca. Nakon ovog i drugih ratova tokom raspada Jugoslavije, Srbija je postala zemlja sa najvećim brojem izbeglica i raseljenih lica u Evropi. Ruska federacija sa zajednicom nezavisnih država izjavom je osudila napad NATO-a i zatražila njegovu obustavu. Zbog napada NATO-a na SRJ, predsjednik Narodne Republike Kine svoju vojsku upozorio je da mora biti spremna za rat, a Kina je tražila od SAD-a i NATO-a da obustave napad, ali SAD se nije obazirao na to. Posle više diplomatskih pritisaka, bombardovanje je okončano potpisivanje vojno-tehničkog sporazuma o Kumanovu 9. juna 1999. godine. Deca, mala nevina deca koja nikome ništa nisu skrivjela, su stradala i to je bilo najteže, bilo je mnogo slučajeva i ne smemo ih zaboraviti. Ali sada ćemo odvojiti jedan koji je postao simbol stradanja našeg naroda tokom zločinačkog napada na našu zemlju. Danas bi ti bila ti, a ne samo senka u očima onih koji te nisu poznavali. Danas bi ti bila ti, a ne savest i opomena svetu. Danas bi ti bila ti, nečije nešto, još jedan osmeh na korzovu, još jedan glas u horu mladosti. Mala Milica Rakić je posle pogibije postala simbol srpskog stradanja 99. godine. Njene slike i priča o njenoj sudbini brzo su obišle svet, a čak i svetska javnost bila zgrožena činjenicom da je ubijeno nevino dete. Nedužnu devojčicu je smrt od projektila, jedno od mnogih ispaljenih u operaciji Milosrdni Anđeo, zatekao u kupatilu na noši. Porodici Rakić ovo nije bila jedina smrt u ratovima na prostorima SFRJ-a. Žarkov brat, Zdravko, bio je specijalac u srpskoj policiji koji je poginuo 1994. godine u zapadnoj Bosni. Za Rakiće i Milicinu rodbinu vreme je stalo. Bolna i jenjava ni posle toliko godina od tragične smrti njihove mezimice još u istom stanu i svakodnevno gledaju na zidu rupe od gelera. Milicina majka u doba Milicine smrti nije znala da je trudna, pa je rešila da tu trudnoću sačuva. Celu trudnoću je provela između kućnog kreveta i batajničkog groblja. Početkom 2000. Rakići su dobili još jedno dete, devojčicu Anđelu. Iz opštine svojevremeno su pokušali da im sruše kuću, jer nije legalna. Priča se kada je građevinski inspektor saznao za potresnu priču i shvatio čija je kuća, odbio je da je sruši. Tog kobnog 17. aprila uveče oko 9 sati započela je još jedna vazdušna uzbuna u Beogradu. 45 minuta kasnije projektil pogađa kuću Rakićevih. Mala Milica je bila u kupatilu, majka u sobi spremala krevet za spavanje. Odjednom detonacija. Prasak i lomljenje stakla i pločica i fasade. Žarkov krvavo beživotno dete na rukama iznosi u auto pa u zemunsku bolnicu. Lekari i vest o smrti saopštavaju Žarkovom zetu u ponoć. Danas bi živela svoju pesmu, življe i jače, od svih onih koje su ti napisane i posvećene. Danas bi ljubila, danas bi te ljubili, danas bi volela, danas bi te voleli, a ovako... Imao sam 10 godina nešto više od tebe tada, a znao sam o svetu isto koliko i ti. Gledali smo ga očima deteta i mogao sam da prođem isto tako. Ne samo ja, već svi, trogodišnjaci, petogodišnjaci, 10-godišnjaci. Nije Milica jedina, ali je njena sudbina postala simbol stradanja sve djece u bombardovanju NATO pakta 99. godine. U manastiru Tvrdosh napravljena je freska sa likom Milice Rakić, a prave se i ikone. Na fresci piše S.V.N. Muč od NATO, Milica dete. O Milici Rakić ispevane su mnoge pesme, tako da je svrstana u redove Anđela. Čija si ti pretnja i ko se tebi sveti? Nisi stigla ni da opsuješ, ni da povrediš, a kamoli. Danas bi ti bila ti, a ne savest i opomena svetom. Danas bi ti bila ti i jesi to simbol jedne izgubljene bitke koja će nekad biti osvećena i dobijena. Mislim da suzu nije pustio samo onaj koji nema duše. Kada su sa visine sile iz mraka sve pod sobom počele da ruše, i nema načina da razumem i opravdam te ljude. Bombe na gradove i sela, pa ko su oni tuđim slugama da sude? Jednu devojčicu sa kosom kao svila bezum je ubio tog anđela bez krila. Samo ti, Gospode, znaš zašto nešto daš i koga uzimaš. Za samo tren jedno je malo srce kucati prestalo. Samo ti, Gospode, znaš zašto nešto daješ i koga uzimaš? Zar ti je baš tak, o dragi Bože, anđela ponestalo? jednu devojčicu sa kosom kao svila. Bezum je ubio tog anđela bez krila. Samo ti, Gospode, znaš zašto nešto daješ i koga uzimaš. Za samo tren jedno je malo srce kucati prestalo. Samo ti, Gospode, znaš zašto nešto daješ i koga uzimaš. Zar ti je baš tako?